Sedmi hrvatski kontingent. Pozor! Na desno, ravnaj, se! Pozor! Zapovjednici, izvršite pregled naoružanja. Sedmi hrvatski kontingent koji se upućuje u područje operacije, odnosno misiju Resolute Support, ukupno broji 96 pripadnika, od čega je 5 žena. Do sada u misiji Resolute Support sudjelovalo je 518 pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske, od čega 42 pripadnice Oružanih snaga. Sedmi hrvatski kontingent poseban je po tome što su prvi puta pripadnici kontingenta, odnosno pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske, osim hrvatskog samokresa, naoružani hrvatskom puškom. VHS-2 naoružanje koristimo u svojoj postrojbi od samih početaka kako je ušla u operativnu upotrebu u Oružanim snagama Republike Hrvatske. S njom smo proveli mnoga pripremna, instinktivna i situacijska gađanja, te se pokazala kao vrlo precizna i jednostavna puška za rukomet. Kalibar naoružanja je 5,56 mm, odnosno koristi streljivo NATO standarda 5,56 x 45 mm. VHS-2 puška je specifična po tome što ima teleskopski usadnik, što znači da možemo produžiti, odnosno smanjiti dužinu samog usadnika ovisno o visini čovjeka. Također je specifična po tome što znači može biti nariktana za dešnjaka, odnosno za ljevaka. Čahura se može izbacivati na oba dvije strane, ovisno o tome da li je osoba dešnjak ili ljevak. S obzirom na samu dužinu naoružanja, cijev je znači iste dužine kao i kod većine ostalog naoružanja i s time nismo izgubili na preciznosti samog naoružanja. Naoružanje nam je samim time praktičnije u operaciji potpore miru. Pripreme za odlazak u misiju trajale su nam od početka 4. mjeseca do kraja 7. mjeseca 2017. godine. Budući da pušku VHS-2 koristimo u našoj postrojbi već 2 godine, pokazala se kao jako dobro naoružanje na svim terenima, a nadam se da će se tako pokazati i u ovoj misiji u Afganistanu. Ministarstvo obrane potiče razvoj hrvatske obrambene industrije i zadovoljstvo mi je što su hrvatski vojnici i opremljeni i naoružani hrvatskim proizvodima. Ponosan sam što pripadnici hrvatskog kontingenta po prvi put u NATO misiju Afganistan odlaze opremljeni hrvatskim naoružanjem, hrvatskom jurišnom puškom.